Dini Konakoviću zaista mislim sve najbolje, inače ne bih sjedio sad tu i govorio o njemu ovaj kao čovjeku, kao šta znam. On je definitivno čovjek koji ima jednu jako lijepu osobinu, to je dobrota. On je tu svoju dobrotu pokazao, iskazao i koliko voli ovaj grad i 92. i nadam se da će to pokazati koliko voli ovaj grad i 2008. godine i narednih godina. Svi mi koji smo došli ovaj grad sa strane nekako gledamo da živiš po principima koje taj grad već ima, da se ponašaš u skladu s tim kao što se ja ponašam u skladu s tim kad dođem u Zagreb, kao kad dođem u bilo koji drugi grad ove planete. Tako da mislim da je on definitivno čovjek koji i prihvata ljude koji dolaze sa strane i daje im punu podršku. Dino je, ne znam, bio jedan od prvih koji je bio moja publika dok sam i igrao u Kamenom teatru 55 i kao mnogi koji čine ovaj grad pravim iskonskim Sarajlijama, koji jesu od mene napravili ovo što jesam. Moj prvi aplauz je bio tu. Znači, ne samo zbog toga koliko dugo poznajem Dinu Konakovića, govorim o njemu tako, nego čovjek koji ima fantastičnu moć retorike koja je jako bitna za politiku. Čovjek nikad ne ubjeđuje pogrešno, nego zaista vjeruje u one svoje ideje koje i nas ubijedio da sad danas sjedimo ovdje i govorimo o njemu. Dino Konaković, sem toga što su mnogi rekli kroz sport kako se pokazao i sve, s druge strane kroz neka druženja vidite kakav je ko čovjek kad se baš ne gleda u ono, kroz novac, kad prijateljstva ne ostaju na tome koliko je ko kome para posudio i da li će iz nekoga izvući neku korist. Iz svega toga ono, ja nekako sam sa sobom razmišljajući definitivno mislim da Dino Konaković će biti čovjek za kojeg ja neću sad gurati samo na općinskim izborima što se tiče općine Centar, jer ja ipak sad pripadam općini Iliđa i kao nemam pravo glasa, ali gurajući Dinu Konakovića u politiku mi guramo nekako sve nas koji dijelom smo limitirani time da se bavimo aktivno politikom. I Dinu Konakovića ne guramo samo za načelnik općine Centar, Dinu Konakovića guram na više, pa ako Bog da i do predsjednika države. Kad to bude, ova izjava će se ponavljati.